procesiji ulicama Trilja vjernici su pronijeli kip Svetog Mihovila. Nakon toga su prisustvovali svečanom misnom slavlju, centralnom crkvenom događaju koji se slavi uz blagdan Svetog Mihovila Arkanđela, zaštitnika Trilja. Uz bogati crkveni i svjetovni program, svečanom sjednicom Gradskog vijeća Trilja obilježen je Dan grada. Pozdravnim riječima okupljenima su se obratili triljski župnik Don Stipe Ljubas, saborski zastupnik i predstavnik Gradske skupštine Grada Zagreba Andrija Mikulić, koji je triljskim vatrogascima obećao novo vatrogasno vozilo, župan Blaženko Boban, izaslanik predsjednika Sabora Ante Sanader, te potpredsjednica Vlade Republike Hrvatske i ministrica gospodarstva, poduzetništva i obrta Martina Dalić. Prethodno su obišli gospodarsku zonu Čaporice, lokaciju poslovno-uslužnog centra i tvrtke za preradu ribe. Na samom početku skupu se obratila predsjednica Gradskog vijeća Trilja Ivana Živaljić. Posebnu brigu treba voditi o našim mladima, jer logično je kako mi izgradimo mlade danas, odnosno koliko im omogućimo da nauče i da izgrade u sebi društvenu odgovornost u svakom zanimanju, tako će sutra moći preuzeti sav teret upravljanja svim društvenim i gospodarskim procesima na svoja leđa. Tako ni uprava, ni vodstvo ovog grada, bez vas, dragi gosti, bez vaših potpornih institucija i vaše nesebične podrške, ne bi mogli ostvariti svoje ciljeve ni svoje poslanje. Ova proslava prigoda je za učvršćivanje u našem sržnom identitetu, a to je naša vjera i pouzdanje da se svaki teški teret današnjice može nositi jedino uz Božju pomoć. U tom smislu vam svima čestitam Dan grada, te uz zahvalnost što ste se odazvali našem pozivu, vama i vašim obiteljima želim obilje blagoslova i mira uz zagovor našeg moćnog zaštitnika Svetoga Mihovila. Ti blagdani u toj riznici vrednota čuvaju naš duh, čuvaju naše običaje i zato moramo i dalje novim generacijama iz te riznice vaditi i uvijek posvješćivati tko smo i što smo i odakle smo i svoji na svome. Na sjednici je prikazan i film o projektima koje je grad Trilj realizirao u proteklom razdoblju, te koji najavljuje nove projekte. Između ostalog, realizirana je rekonstrukcija visećeg mosta na čijem je svečano otvorenju svirala Ana Rucner. Dovršena je rekonstrukcija ceste Grab-Gaz, nogostup Trilj, nogometna igrališta u Veliću i Vedrinama, izgrađena je mrtvačnica u Kamenskom, Čaporicama, Novim Selima, Ugljanima i Budimirima, izgrađena pristupna cesta i vodovod prema zgradi pogra granične policije i prihvatnog centra, vodovod u Novim Selima i tako dalje. Govoreći o budućim investicijama, gradonačelnik Šipić je istaknuo kako su prioriteti izgradnja novog gradskog centra na području kompleksa bivše tvornice Cetinka, aglomeracija Trilj i poslovno-uslužni centar Trilj u zoni Čaporice. Željeli bi spojiti društveno socijalnu kategoriju sa gospodarstvom, jer pitanje Cetinke je prije svega opstanka grada Trilja. Mi smo dekapacitirani sa prostorom. Taj prostor koji je nekada bio gigantski prostor, zapošljavao više od 1000 radnika, već više godina propada. Danas je već polako prijetnja grada Trilja i stanovnika što u bližoj, što u široj okolici. Dugo smo planirali način na koji bi mogli doći u posjed tog kompleksa, 33.000 kvadrata potpuno komunalnog opremljena. I o tome će se sljedećih godina dosta pričati, jer to je u biti nova nada, nova vrata Trilja. Vi sami znate da smo mi prostorom, kako sam rekao, malešni, mali, dijele nas samo rijeka i nekoliko cesta, usko grlo. Smatramo da je taj prostor za razvijanje grada Trilja, za mlade, za obitelj itekako Bogom dan. Što se tiče današnjeg sadržaja i uručivanja 20 miliona kuna bespovratnih sredstava, da, dobro ste čuli, od projekta vrijednog 20 miliona i 700 tisuća kuna grad Trilj će dobiti i povući 20 miliona kuna, što je ogromna sredstva. Sredstva ćemo iskoristiti za podizanje na vlastitim parcelama više od 3000 kvadrata neto površine izrađenih objekata u svrhu razvijanja agrobiznisa, u svrhu povezivanja znanstvenih institucija sa
OPG-ovima, malim srednjim gospodarstvenicima. Čestitam gradonačelniku Trilja, svim službama koje su radile na pripremi ovoga projekta, jer radi se o bespovratnim sredstvima od gotovo 20 milijuna kuna, od kojih očekujemo stvaranje 30 radnih mjesta direktno u samom poslovno-uslužnom centru i više od 100 radnih mjesta indirektno. Ono što je međutim najvažnije je da će izgradnjom poslovno-uslužnog centra nastati mjesto, nastat će prostor na kojem će poduzetnici moći dobiti i poslovni prostor, dobiti savjet, dobiti pristup suvremenoj infrastrukturi i na taj način dobiti jeftinije i konkurentnije poduzetničke uvjete, a ono što je u ovome kraju posebno važno jest da se cijeli taj centar gradi i planira na način da podrži poljoprivredu, da podrži poljoprivrednu proizvodnju, a time i očuvanje i tradicionalnih vrijednosti i načina života ovoga kraja na jedan novi i moderni način. Ministrica Dalić je triljskom gradonačelniku Ivanu Šipiću uručila ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za projekte koji se financiraju iz europskih strukturnih investicijskih fondova u financijskom razdoblju 2014. do 2020. za provedbu projekta poslovno-uslužnog centra Trilj u radnoj zoni Čaporice. Ovaj novac koji se daje iz Europskog fonda za regionalni razvoj je bespovratan. Sama visina ove investicije je tek nešto niža od jednogodišnjeg proračuna grada Trilja i pokazuje u stvari način na koji europska sredstva dolaze upravo tamo gdje trebaju, gdje su najveće potrebe razvoja, jer vjerujem da bi ovako vrijedan projekt bez europskih sredstava koliko god je gradonačelnik i vrijedan i štedljiv trebalo dugo vremena da se financira samo iz gradskih sredstava. Ministrica Dalić je dodala kako će ova sredstva omogućiti otvaranje 30 radnih mjesta direktno u samom poslovno-uslužnom centru, te još 100-tinjak indirektno. Nekoć mega industrije poput Cetinke i Dalmatinke zapošljavale su tisuće ljudi u ovome kraju. One su privatizacijom nestale, tisuće radnih mjesta se ugasilo. Zato su i pokrenuli projekt gospodarske zone Čaporice u želji da ožive gospodarstvo u triljskom području, a na području Cetinke će oživjeti važni društveni sadržaj. U realizaciju krećemo ono što se reče odmah. Trenutno su izmjene i dopune, na snazi izmjene i dopune prostornog plana. Još uvijek je taj prostor gospodarski prostor. Mi ga nismo htjeli ni dirati dok smo čekali da neko se gospodarstvo uključi sa gospodarstvom i da iko razvijao taj bilo koju gospodarsku granu, mi ne bismo uopće se miješali u taj prostor. Kad smo vidjeli da je on derutan, da prijeti urušavanje i tako dalje, da se razmnožavaju razne životinje u tom prostoru, mi smo išli u akciju koju smo, kažem, pripremali gotovo 2 godine. Na tom prostoru bi grad Trilj trebao dobiti sljedeći sadržaj. Znači vrtić, jaslice, gradski trg, gradski parking, gradsku sportsku dvoranu, poticajno stambenu zonu, mogućnost ulaganja i u turistički vid, jer 33.000 kvadrata potpuno komunalno opremljeno, znači samo treba kvalitetno složiti projekt, jednostavno tu priliku grad Trilj nije htio propustiti. Dakle, prvi korak i najvažniji korak je donošenje prostornog plana, a to smo sad, kako rekoh, u proceduri, a sljedeći najvažniji korak je pripremanje kapitalnog projekta, a za nas je vitalno i najživotniji vrtić i jaslice. To je prvi projekt koji ćemo na tom prostoru pripremati. Mi imamo vrtić, jaslice nemamo, plaćamo drugom za jaslične te usluge, ali u ovom prostoru koji je na ulazu u Trilj, Bogom dan, da tako kažem, izgradit ćemo i vjerujem u budućnosti novi Trilj. Kad vam samo kažem da spadamo u brdsko-planinsko područje, da to područje iz EU fondova može za ovakve projekte kao što su vrtić i jaslice izvući u 100%-nom iznosu, dakle sredstva, onda znate što nas čeka. Čeka nas posao, ovo nije sada idealiziranje i prekrasna bajka, ali se otvorila prilika, otvorila se vrata gradu Trilju, poučeni izvlačenje novih sredstava iz EU fondova, vjerujemo da nećemo stati. Uz gospodarstvo, ovo je svakako kapacitet i prioritet za nas broj 1. O važnosti zadržavanja Triljana na njihovom ognjištu govorio župan Splitsko-dalmatinski Blaženko Boban. Mi ovdje, nažalost, kroz ova zadnja stoljeće, zasigurno ovo je po treći, četvrti put iseljavanje. Moramo to učiniti da ovi prekrasni objekti, da ovaj most,
da ova prometnica, za ovaj most koji je evo i županija dala, zahvaljujući i prethodniku mome Zlatku i pred njega Ante, dala 800.000 kuna. Za ovu prometnicu koju je županija također preko 7 milijuna kuna. Za obnovu dvorane gdje je županija sudjelovala sa preko 500.000 kuna. Uređenju prve pomoći i uspostavljanju, što je još važnije, tima T1. Županija će i u buduće pomagati, ali svi skupa moramo raditi na tome da u tim prekrasnim objektima, u tom poduzetničkoj zoni, ne ovdje u Trilju, nego diljem Dalmatinske zagore, ima sutra netko raditi. Moramo dakle voditi računa o standardu mladih ljudi u ovim ruralnim područjima. Ja sam često, dok nije bilo autoceste, putovao kroz grad Trilj, pa ovdje na Imotski, pa onda malo u Hercegovinu, otkud je moj otac. I moram reći da je ovo jedan krasan, pitom kraj. Ovo zelenilo, rijeke, ceste, ali od toga, rekli bi, bolje se ne živi isključivo samo od toga. Prema tome, mislim da ste vi našli jedan balans kako trebate i što trebate da bi zadržali ljude u Trilju. Koliko sam gledao, oko 10.000 stanovnika, jedan od najmlađih gradova, ali možete biti primjer. Saborski zastupnik i predstavnik Gradske skupštine Grada Zagreba Andrija Mikulić triljskim je vatrogascima obećao novo vatrogasno vozilo. Upravo je to vatrogasno društvo ovogodišnji dobitnik kolektivne nagrade Grada Trilja. DVD broji neki 30 vatrogasaca, od kojih su 3 profesionalno uposlena, ostali su operativni vatrogasci koji ispunjavaju sve ove norme za gašenje požara. Posjedimo 6 vozila, pretežno je to skromni stariji park, te evo, čuli ste na svečanoj sjednici da su iz Zagreba gospodin Mikulić je već u dogovoru s gradonačelnikom obećao vozilo, pa se nadamo tome rješenju, to nam je prioritet trenutno. A što se tiče vozila i našeg požarnog područja koje je jako veliko, znači do granice sa Bosnom i Hercegovinom, 286 kvadratnih kilometara koje pokrivaju 3 vatrogasca, definitivno se treba raditi na uspostavljanju da dođu novi profesionalni vatrogasci, da imamo jaču moć pri gašenju požara i spašavanju u svim drugim nesrećama. Povelja grada Trilja uručena je OPG-u Babić Voštane, a u ime obitelji priznanje je preuzela Branka Babić. Pa evo, prvenstveno hvala vam na čestitkama i najprije ću se zahvaliti, prije svih ovih pitanja, najprije ću se zahvaliti ljudima, znači svojim mještanima koji su me predložili, u biti koji su me predložili za ovu nagradu, koji su prepoznali moj rad, trud, znači plodove mog obiteljskog gospodarstva, točnije pčelarstva. Tribalo je puno odricanja. Znači, punih 15 godina se OPG Babić bavi se sa pčelarstvom. Znači, krenili smo sa 4 košnice, ja i muž, tako da smo sa vremenom, s godinama, sa odricanjem rasli na nekih sa 60 i nešto košnica. Laganim, ali sigurnim koracima razvija se i turizam u Trilju. Istina je da, znači, velik dio smještajnih jedinica upravo počiva, znači, na privatnom smještaju. Veliki broj kuća za odmor. U odnosu na prije 5 godina kad je bila samo jedna kuća za odmor, danas se možemo pohvaliti sa 24 i svake godine, znači, potražnja je sve veća i veća. Naravno, ta potražnja ne bi bila dobra da ne prati sadržaj u principu koji je na području grada Trilja, znači od kulturnih lokaliteta, znači utvrde Nutijak, Čačvina, prošle godine je otvorena prva dionica Rimske ceste, tu je muzej Triljskog kraja, znači da vrati Trilj kakav je nekada bio, znači kroz Tiluri, arheološki, znači arheološki lokalitet. Tu je zadnjih par godina se strašno razvija, znači to je aktivni turizam i po tom pitanju jako puno radimo, po pitanju promocije, po pitanju turističke infrastrukture, Vidikovci, i isto tako uvelike nam pomaže jedinica lokalne samouprave koja je se pak prije par godina, znači, aplicirala i
iz čijeg smo projekta upravo izvukli, znači nekih 130 km biciklističkih staza. A turistima u Trilju će svakako biti atrakcija obnovljeni viseći most koji spaja dvije obale Cetine. Most je godinama bio u derutnom stanju i predstavljao je opasnost kako za Triljane, tako i za sve brojnije turiste, pa je 2014. godine zatvoren. Projekt obnove mosta i uređenja okoliša stajao je oko 3 milijuna kuna, a postavljena LED rasvjeta koja noću mijenja boje vrijedi oko pola milijuna kuna.